Povodom vikenda, prije dana Svetog Vinka, zaštitnika vinara, policija je pojačano kontrolirala promet na području Brodsko-posavske županije. Od 19. do 21. siječnja sankcionirano je 250 prekršaja. Najbrojniji su brzine, rekla bih kao i uvijek. Evidentirano je 115 prekršaja nepropisnih brzina, 27 prekršaja nekorištenja zaštitnog sigurnosnog pojasa, 24 vozača su bila pod utjecajem alkohola, a u manjem broju ispod 10 utvrđeni su i drugi prometni prekršaj. Evo primjerice 6 prekršaja upravljanja vozilom bez položenog ispita, pretjecanje i obilaženje i slično. Inače, tijekom cijelog prošlog tjedna zabilježen je 481 prometni prekršaj i ovaj vikend imao je svoje rekordere. U ovim aktivnostima najveća koncentracija alkohola očitana u organizmu vozača iznosila je 2,25 promila, a najveća brzina izvan naselja 198 km, u naselju 106 km na sat. Vikend nije prošao ni bez prometnih nesreća. Na području, odnosno na prometnicama u nadležnosti rada policijske uprave dogodilo se 9 prometnih nesreća, 2 s ozlijeđenim osobama u kojima su 2 osobe lakše ozlijeđene i 7 prometnih nesreća s materijalnom štetom. Zabilježena su i 3 slučaja remećenja javnog reda i mira. Tako su u Slavonskom Brodu i Novoj Gradiški 4 osobe evidentirane zbog konzumiranja alkohola na javnom mjestu. U trećem slučaju bilo je remećenje javnog reda i mira u Slavonskom Brodu u Starčevićevoj ulici. To se dogodilo 20. siječnja oko 1:50 sati. Dvojica 19-godišnjaka i dvojica 17-godišnjaka su remetili javni red i mir na način da su u alkoholiziranom stanju verbalno i fizički nasrnuli na dvojicu 19-godišnjaka i 21-godišnjaka. Srećom, pritom nije bilo težeg ozljeđivanja osoba, policija je odmah obavijestila roditelje maloljetnika. Tijekom vikenda evidentirano je i 15 kaznenih djela, najviše krađa. Tako su pronađeni počinitelji i jedne teške krađe. Kriminalističko istraživanje je provedeno na 3 osobe, nad dvojicom 20-godišnjaka i 19-godišnjaka. Policija sumnjiči njih trojicu da su 30. na 31.10. prošle godine na području Okučana provalili u prodajne prostorije benzinske postaje i iz unutrašnjosti su ukrali 40 šteka raznih cigareta. Policija protiv njih podnosi odgovarajuće kaznene prijave Općinskom državnom odvjetništvu.